Evo, čujem da fanatici u prvom redu spremaju iznenađenje. Pa evo, ja sam se pomolio duhu da ne osramote ni sebe ni nas. Hvala ti Isuse. Ajde da vidimo. Mi smo vježbali pa nas popratite. Ajde, hvala ti Isuse. Čista Isus i volimo te Isuse. Dobro. Kako smo i najavili, knjižica broj 14 o reinkarnaciji, drugo nadopunjeno i prerađeno izdanje je gotova. Tako da imamo jedan broj knjižica koje ćemo podijeliti onima koji neće doći sutra, a sutra ćemo podijeliti ostalima. I ako slučajno netko ostane zakinut, tako naš vrli Zoran ne uspije sutra sve isprintat, vi znate da knjižice možete uvijek dobiti na narudžbu, najvažnije je da je gotova, novi materijali su tu, hvala te Isuse. Ovo jest jedno od učestalih pitanja, pa onda stoga dobro da imate odgovor, a plus toga je važno razumjeti ovo gradivo, s obzirom da nije tema samo reinkarnacija, ona je dio tumačenja kojeg nudi čista istina u svezi očevog vođenja cijelog stvaranja nazad k sebi. To je glavna tema seminara. Čega je dio reinkarnacije. I hvala ti Oče na čisto istinu, jer ti jesi ispunio sva obećanja iz Ivana 16.13 da nas uvedeš u svu istinu i to po duhu. I to otvoreno Ivan 16.25. Jeste vi kad stali i promislili što znači da će nam govoriti Otcu otvoreno? Mi to stalno, jeste vi kad stali i razmislili što to znači? Što bi to moglo značiti? Niste. Isuse, ja se molim Isuse da se svi počnu pita što znači da ćeš ti po duhu govoriti Otcu, tko god da je to, na koga god da se to odnosi otvoreno. Volimo te Isuse i hvala te Isuse. Tko je ili što je Otac, kako će ili gdje on to govorit, hvala ti se i što ili o čemu će on govorit. No za naš, hvala ti Isuse, predmet, a to je reinkarnacija, važno je razumjeti da o Otcu otvoreno znači o njegovom djelovanju, o njegovoj providnosti, o njegovim zakonima vječnog reda, o međuodnosima i procesima u stvaranju. Jer ko što ste uspjeli zaključiti, pitanje reinkarnacije je kompleksan problem. Znate već ovi ljudi kratkog fitilja, dobro recite meni, jel, ima ili nema reinkarnacije? Jeste i daltonista, recite meni. Između crne i bijele imaš mnogo boja. Hvala te Isuse i volimo te Isuse. Dobro, ima li ili nema? Ovisi s koje strane gledaš. Hvala te Isuse i volimo te Isuse. Volimo te Isuse. Dobro, evo, oslobađamo jednu novu temu za kršćanstvo. Ovo koje mi poznajemo, znači poznate crkve. Iako evo piše taj stih u Svetom pismu, to su Hebreji 13.2. On kaže ovako, ovo nije vezano za gostoljubivost, ali evo, gostoljubivosti ne zaboravljajte, jer njom, gostoljubivošću, neki, ne znajući, ugostiše anđele.
To znači kad su došli anđeli kod njih u goste, nije im pisalo na majici ja sam anđeo. Niti su anđeli kad su došli rekli evo ja sam anđeo. Niti su anđeli znali da su anđeli, niti su oni znali da su anđeli. Ali hvala ti se, zapisano je. Jednog dana će se to njima uračunat. Hvala ti Isuse i volimo te. Stoga mi otkrivamo ljudima da postoji silazak svjetlosnih bića na zemlju, hvala ti Isuse, u svrhu misije, i da je to drugo od silaska nepalih bića na zemlju u svrhu misije. Svjetlosna bića jednom nisu bila svjetlosna bića, živjela su na zemlji, onda su relativno, to znači srazmjerno uspjehu, završila svoj zemaljski život i onda su se nastavila razvijati u onostranom ili u duhovnom kraljevstvu, što je naravno svim duhovima omogućeno. Bili oni mračni, bili oni sumračni, bili oni tamni, bili oni svijetli ili blistavi, svima je omogućen napredak do vječnosti. I hvala ti se, nije li to veličanstveno da do vječnost mi možemo uvijek rasti u savršenstvu i biti sve više nalik našem Ocu, a nikad ga ne dostići. I to je razlog za uvijek rastuće blaženstvo koje je uvjetovano našim približavanjem njemu u našoj kvaliteti ljubavi. Volimo te Isuse. Stoga su se oni nastavili razvijati u onostranom do stupnja. Razvija znači rast u ljubavi, sazrijeva do stupnja da je ljubav toliko porasla u njima da su sagledali koja je teška situacija na zemlji i velika potreba među njihovom palom braćom, i oni su se iz ljubavi ponudili žrtvovat i sišli su ponovo na zemlju u svrhu misije. To se krije pod riječima silazak, to je poglavlje broj 2 u knjižici o reinkarnaciji, silazak svjetlosnih bića u svrhu misije. Mi smo naučili da je ova zemaljska sfera ili naša planeta od svih planeta sunaca i zvijezda sunaca, planeta i mjeseca koje sve imaju istu svrhu, to su stanice na putu povratka palog nazad k Ocu u stanje potpunog savršenstva, to jest u stanje savršenstva, sjedinjenja s njime. Ova je jedino odabrana da bude preodgajalište nazad u Božju djecu, to jest jedino ovdje moguće postići najviši stupanj. Stoga ta bića koja nisu postigla najviši stupanj prilikom prvog ili jednog od utjelovljenja, hvala ti Isuse, one sad imaju priliku to postići jedino na način da se prijave za mi. Ako se prijave za savršenstvo, onda hvala ti Isuse, neće ići. Mora biti ljubav. I to ljubav prema palome. Istinska ljubav. I zato oni silaze u svrhu misije. Njima se oduzima sjećanje, ali imaju svjesnost o misiji. To je bitna činjenica. Oni ne gube osjećaj za misiju. I oni ne mogu pasti. Jer već pripadaju njemu, odlučili su se i on ih neće pustiti, i silaze pomagači s njima koji su stalno oko njih i štite ih, ali ne uvjetuju njihovo ponašanje i odlučivanje i razmišljanje. Ali oni mogu, jer je slobodna volja opet neprikosnovena, oni mogu ne uspjeti u svom nastojanju i ne ostvariti najviši stupanj. Hvala te Isuse i volimo te Isuse. Zanimljivo, je li tako? Hvala te Isuse i volimo te Isuse. Dakle, među nama su, osim u duhu, kao duhovni utjecaj, jer mi jesmo okruženi duhovnim bićima, dobrim i lošim, koja utječu na nas, ne da nas prisiljavaju, nego nas nastoje navoditi, privlačiti, odvlačiti, hvala ti Isuse. I utjecaj postaje učinkovit koliko i mi dozvolimo, jer se slobodna volja mora poštovati, jer je to zakon vječnog reda. Među nama su, osim u duhovnom smislu, i utjelovljeni u tijelu, anđeli nebeski. I to objašnjava također knjižica o reinkarnaciji, jer to je ponovno utjelovljenje. Hvala te Isuse i volimo te Isuse. Stoga ćemo mi da se zagrijemo kao podtema za našu podtemu o reinkarnaciji, obraditi jednu objavu, meni omiljenu, iz poglavlja broj 2 u knjižici, a to je silazak svjetlosnih bića u svrhu misije, duhovne vođe, dijeteštvo Božje. Silazak je uvijek vezan takvog bića, uvijek je vezan za misiju, i mi smo to već objasnili. Zašto? Zašto? Zato što ljudi ove zemlje uglavnom su pala bića na zemlji, s obzirom na njihovo stanje duše,
otpora, ne ljubavi, vezanosti, nisu u stanju spoznat istinu u sebi i zbog svoje pale prirode i utjeca zlih sila, oni su povlačeni nazad, na dolje u bezdan i zato je situacija tako teška oko nas kako vidimo. Svi to znaju. Zato. To je pobjeda princa tame nad dušama i veliki broj hoće propasti, zato dolazi kraj da se stvari vrate u red. Stoga, s obzirom da je jedini način kako se biće koje živi na zemlji može ostvariti, postoji svoj cilj da upozna istinu koja ukazuje put i oslobađa, Ivan 14.6, Ivan 8.31, 32, oni moraju doći do spoznaje istine, oni to u sebi nisu u stanju zbog neljubavi, jer spoznaje ovisi o kvaliteti ljubavi, o čemu Ivan 15.26, duh istine koji proizlazi od Oca koji je ljubav. U tu svrhu, jer istina jedina izbalja, jedina ukazuje put, bez koje ne možemo postići cilj, silaze glasnici svjetlosti koji nisu opterećeni padom i koji u sebi mogu spoznati istinu i oni služe kao glasnici istine. Oni naučavaju i primjerom ukazuju put. Jel ovo razumijete? Hvala te Isuse i volimo te Isuse. Pa prije nego mi ovo krenemo čitati, mi ćemo se sad odmah pomoliti. Hvala ti Isuse da ovo padne na dobro tlo. Isuse, hvala tebi na ovom veličanstvenom sjemenu božanske riječi, riječ Božja, Luka 8.11 je sjeme. O, hvala ti Isuse, ja se molim da padne sjeme na dobro tlo, da mi budemo doista ona zemlja koja će primiti sjeme u svoj poniznosti i krotkosti, dozvoli da ta riječ pročisti naše duše od preostali zloća i nečistoća i da tako budemo na našem zemaljskom hodočašću uspješni, da se sve više i više oslobađamo, hvala ti Isus od neljubavi, sve više se obličavamo s tobom, Oče, u ljubavi, što je naš konačni cilj i volimo te, točno tako će i bit. Amen. Ja se molim da svaka riječ bude izgovorena u duhu ljubavi, da proglašava ljubav, objavlja ljubav svim srcima, da usađuje riječ ljubavi duboko i njeguje tu riječ dok ne donese željeni i spomenuti rod preporoda. O, hvala ti Isuse, tako će i bit. Ja se molim da svaka riječ bude izgovorena na svjetlo božanske mudrosti, u čisto istine, tako da svaka duša jasno vidi na božanskom svjetlu međuodnose i procese u njoj samo i oko nje, da se na tom svjetlu može uskladiti sa božanskim redom ljubavi, jer jedino usklađeni s božanskim redom možemo biti blagoslovljeni od strane njega koji jedini blagoslivlja, koji je postavio red i koji nas van tog reda ne može blagosloviti, što je razlog zašto je toliko mnogo ljudi neblagoslovljeno. Hvala te Isuse i volimo te Isuse, točno tako će i biti. Ja se molim da svaka riječ bude izgovorena u sili duha svemogućeg Gospoda, da bude silna, da bude poput ognja koji proždire sve nečisto na svom putu, po Jeremiji 23.29, poput malja koji drobi stijenu ili utvrdu neistine u komadiće, tako da se riječ Božja može ostvariti, da se sruši svaka oholo, svako mudrovanje na strani ljudi. O, hvala ti da se doista svaka misa našeg srca i uma dovede do pokornosti Kristu, koji jest naša glava i jedina ko on upravlja nama i našim djelovanjem. Mi se krećemo jedinom stazom koja vodi k cilju, stazom istinske ljubavi. O, hvala ti Isuse, koja završava u očevoj kući, u istinskoj promjeni, u savršenstvu, kroz koje mi možemo, Oče, prebivati u tebi i ti u nama i u tom sjedinjenju uživati božansku kvalitetu života, zvanu od milja dijete Božje ili Bog malim slovom, sin svevišnjega po psalmu 82.6, i točno tako će i biti u tu svrhu, jer ljudi više ne znaju zašto žive, zašto su ovdje, koji je razlog njihovog zemaljskog života, zašto su u tako teškom stanju. U tu svrhu su sišli glasnici od Otca. U svrhu misije. Ja hoću da razumijete od čega se sastoji misija i kako misija funkcionira. Misija je proglasiti istinu ili ukazati put i primjerom ga popločiti. Hvala ti Isuse. I jedan od tih glasnika svjetlosti je bio Isus Krist. Doduše, njegova misija nije bila jedino učiteljske i primjerne prirode, iako jest ono što njega ističe je žrtva. No to nije naša današnja tema. Hvala ti Isuse i volimo te Isuse. Ovo je izvanredna ideja. Imate dvije objave u novoj knjižici na ovu temu. Fantastična ideja. Hvala te Isuse i volimo te. Dakle, objava 7080. Slušaj ovo. Utjelovljena svjetlosna bića, Isusovi učenice tijekom njegovog vremena na zemlji. Pazi sad ovo. Zamisli ovo. Vi također pripadate onima. Znači, on ovom objavom adresira one koji su za njegovog života bili s njime na zemlji kao njegovi učenici, kojih je bio veliki broj i koji su se onda na svjetlu objave koja je dolazila od njega prijavili za ovo vrijeme da siđu
i da budu sluge posljednjeg vremena. Oni znaju, oni znaju da je objava za njih. Hvala te Isuse i volimo te. I to je silazak, ponovni silazak svjetlo. To je ponovni silazak ovdje svjetlosnog bića. Hvala te Isuse, oni su već živjeli na zemlji. Ovo je seminar o reinkarnaciji. Rekli smo da je doktrina o reinkarnaciji kako dolazi k nama s istoka lažno i obmanjujuće učenje i objašnjavamo to cijelo vrijeme, ali smo isto tako sa tugom ustvrdili da kršćanstvo jednostavno nema pojma o reinkarnaciji, hvala te Isuse, i da nema kvalitetne odbrane od toga. I da nije dovoljno uzeti veliku Bibliju i baciti je na nekoga ko nosi doktrinu o reinkarnaciji da to više ne radi. To je možda radilo u srednjem vijeku, ali u današnje vrijeme, u moderno doba, moraš ti to obrazložiti. Hvala ti Isuse. I zato mi proglašavamo istinu o reinkarnaciji, o cijelom očevom velikom planu gdje je reinkarnacija dio, ali pobijamo lažnu doktrinu o reinkarnaciji koja dolazi s nama, dolazi k nama s istoka. To jest lažno i obmanjujuće učenje i hvala ti se time štetno. I dajemo priliku kršćanima da se prosvijetli u svezi toga jer nemaju znanja o tome. Volimo te Isuse. Hvala te Isuse i volimo te. Jer nema, oni nemaju odbrane od silnih pitanja. Ja znam, jer mene ljudi dolaze pitat koji su mi rekli, ja sam pita, nema odgovora. Nisam to čuo jednom. Isuse moj dobri, hvala te Isuse i volimo te Isuse. A oni koji su svjetlo, 1 Ivanova 1.5 kaže Bog je svjetlo, u njemu nema tame. Bog je svjetlo, ako on u tebe, onda u tebi nema tame. I po Duhu Svetom Božem ti možeš i hoćeš biti uveden u svu istinu ako doista žudiš. O, hvala ti se, dođeš k njemu koji jedini uvodi u istinu. Tražiš njega u poniznost i on će djelovati kroz tebe. Iz tebe će proizlaziti svjetlo. O, hvala ti Isuse, da osvijetli ljude. I zato on kaže, vi ste svjetlo svijeta. Vi ste svjetlo svijeta. Matej 5.14, grad na gori koji se ne može sakriti. Nitko, 15, jest tko zapali svjetlo u sebe, ne stavlja ga pod krevet, nego na svječno ga svijeti svima u kući. Oko njega je svjetlo. Svjetlo znači istina, razumijevanje. Hvala ti Isuse. Pazi, pazi, ovo je izuzetno bitna ideja. Kaže on, vi također pripadate onima koji će kao moji istinski učenici ili sljedbenici proglasiti evanđelje ljubavi u posljednjim danima. Postoji samo jedno evanđelje, a to je evanđelje ljubavi, čega je jedan dio žrtva na križu, i to je evanđelje ljubavi. Ali evanđelje ljubavi ili evanđelje o kraljevstvu nije samo križ. O Isuse moj dobri, nego je to radosna vijest o tome koje je nama Otac sudbeno pripremio. Bogove, 82. psalam, 6. stih, sinovi Svevišnjega, jednaki njemu, dionici božanske prirode, 2 Petrova 1.4, bogove, očevo nasljeđe, Rimljanima 8.17, ista kvaliteta života kao i Bog sam, s tom razlikom što nije izvor, nego primatelj, uživatelj života, ali razlike nema, i to je veličanstveno odredište koje nama pripremio od prapočetaka. Nije li to radosna vijest? To je evanđelje ljubavi, evanđelje o kraljestvu. Ali u kraljestvo ne mogu ući oni koji su se suprotstavili ili Bogu i nisu ga priznali prilikom prvog pada i odabrali Lucifera i pali, njihova se priroda u potpunosti promijenili. Zato evanđelje o kraljestvu, djelo 8.12, uključuje ime Isusa Krista, jer bez tog imena nema oslobođenja i nema otkupljenja i nema snage s kojom ćeš postati dijete Bože. Po Ivanu 1.12, volimo te Isuse koji ga primiše, dade im snagu da postanu djeca Božja, onima koji vjeru u njegovo ime. Amen. I nitko od onih koji ne vjeru u njegovo ime, koji ga nisu doista primili, nema snage u sebi za promjenu ljubavi. Evanđelje ljubavi, sljedbeništvo Krista na putu ljubavi do transformacije duše nazad u ljubav, savršenstvo na koje smo svi pozvani. Volimo te Isuse, po Mateju 5.48. Amen. E, glasnici silaze da objasne to. To. Jer to je bit našeg života. Svjetlo o ljubavi. Istina o čemu? Čista istina o čemu? O ljubavi. Istina je svjetlo koje proizlazi iz ljubavi da obasja tamu zbog neljubavi i tu tamu pozove nazad u svjetlo ljubavi. O Isuse moj dobri, i s obzirom da ljudi današnjeg vremena, hvala ti se, koji su svladani, što se vidi po situaciji oko nas, nisu više u stanju u sebi spoznati istinu bez koje će biti izgubljeni. Jer istina jedina pokazuje put, Ivan 14.6, istina jedina oslobađa, Ivan 8.31.32. Onda su sešli glasnici koji mogu spoznati istinu, kroz koje se sama istina objavljuje,
Hvala ti se da pokaže put koji vodi nazad k njemu, a to je Isus Krist, jer on je put, a to je istinska ljubav. Jer u njemu Otac koji je čista ljubav i utjelovljen među nama, da vidimo istinsku ljubav, da možemo živjeti i postati ljubav. I to je cilj, to je kršćanstvo, samo to. Jesi li ili nisi spoznao svoj grijeh, odustao od njega, predao život nazad Isusu, hvala ti se u kojem prepoznaješ svog oca i dokazuješ tu odluku sljedbeništvo Isusa na putu ljubavi. O tome, samo to. Sve drugo je gubitak vremena. Sve drugo je gubitak vremena. Sve drugo je gubitak vremena. Hvala ti Isuse. Stoga uglavnom sve gubitak vremena. Vi također pripadate onima koji će kao moji istinski učenici proglasiti evanđelje ljubavi. Ovo jesu posljednji dani, kraje za našeg doba. Hvala ti Isuse, koji su bili, pazi, koji su bili okupljeni oko mene, koji su bili, Isus govori, okupljeni oko mene dok sam živio na zemlji i kojima sam dao obećanje, kako ovo Isus govori o prije 2000 godina periodu. Tad im je dao obećanje, a sad im govori po duhu. Kojima sam dao obećanje kako će im biti dozvoljeno služiti mi u vrijeme mojeg povratka. Njegov povratak je sad. Sad je vrijeme povratka. Kojima sam dao obećanje kako će im biti dozvoljeno služiti mi u vrijeme mojega povratka. Pazi, pazi ovo. Jedino kada čujete ove riječi, o Isuse, volimo te. Kad tebi Duh Sveti Boži, koji objavljuje ovu riječ iznutra, da svjedočanstvo, to znači kad čuješ, značeš. Jer mnogo ih čuje, a ništa ne znaju. Hvala ti Isuse. Jer oni koji su doista primili Krista Isusa, Rimljanim 8, 15 i 16, volimo te Isuse. U njima je Duh Sveti Boži aktivan. Oni više nisu zarobljeni, vezani. O, hvala ti Isuse. On kliče, on svjedoči, nešto se u njima događa. O, Isuse, moj mili. Kako znaš, znam po Duhu Svetom Božjem koji prebiva u meni, pomazanje koje od Svetog je u meni, ono sve zna i ne mora me nitko učiti, jer to pomazanje te uči svemu. 1 Ivanova 2, 20 i 27. Tu znaš ili ne? Tu znaš. Oni će znat. Hvala ti. Kako će znat? Oni će znat. Znaće. Kako? Znaćeš. Hvala ti Isuse i volimo te Isuse. O Isuse, jedino kada čujete ove riječi ćete razumjeti važnost misije koju vam određujem. I ja jedino mogu koristiti ljude, govori o posljednjim danima, ovo su posljednji, ovo oko nas, ovo u ljudima su posljednji dane. Matej 24.12, ljubav se ohladila, bezakonje razmahalo, veliki broj ljudi, većina, Matej 7.13, ide širokom cestom koja vodi u propast ovog svijeta, oholosti, materijalizma, tijela i hoće propast. Zato ja trebam ljude koji su entuzijastično posvećeni. Enteos na grčkom, u Bogu, koji su oduševljeni. Oduševljeni. Jednostavno su oduševljeni. Skakuću od radosti. Hvala ti Isuse. Nije ono noga preko noge, ne da mi se čuj sutra. Nego jednostavno izgaraju. O njima govori. Hvala ti Isuse. Ja jedino mogu koristiti ljude koji su entuzijastično posvećeni njihovom radu, u njihovoj voljnosti da budu od koriste iz ljubavi prema meni. Ne iz interesa, jednostavno iz ljubavi prema njemu, što znači iz ljubavi prema bližnjima koji su njegova djeca. Jer ne može koji u istinskoj ljubavi, 1 Ivanova 5.1.2, odvojiti rođenog od onog koji je rodio. O Isuse moj voljeni. Ne može. Ne može. Hvala ti Isuse i volimo te Isuse. Takva svjesnost ili savjesnost se više ne može pronaći među ljudima ove zemlje. Takva svjesnost ili savjesnost se više ne može pronaći među ljudima ove zemlje. Time sam ja morao poslat vas na zemlju, ali vam nisam mogao dopustiti da zadržite vaše sjećanje ili sjećanje na vašu prošlu aktivnost. Koju? Pa dok ste hodali sa mnom u Jeruzalemu, Galileji, hvala te Isuse, volimo te Isuse. Zašto? Jer bi onda bile prisiljene na aktivnost. To bi vas određivalo. A mora biti potpuna sloboda.
ali vam nisam mogao dopustiti da zadržite sjećanje na vašu prošlu aktivnost. Vi morate putovati zemaljski put poput svih ostalih ljudi u svjesnosti o vašim ljudskim slabostima i boreći se za snažnu vjeru. Međutim, moj duh može djelovati kroz vas. Koji duh? Da nije možda duh istine. Mora biti, jer je to taj duh koji je od njega. Duh istine koji proizlazi od Oca. Primite k znanju da to najvažnije djelovanje Duha Svetog Božeg. Najvažnije. I o tome govori 14, 15 i 16 Ivan. O branitelju, utješitelju, ali koji je duh istine, koji nas podsjeća na ono što je rekao i podučava o svemu, koji se objavljuje. To je Ivan 14, 21 i 23 i 26. I on nas uvodi u svu istinu. I on nas podučava o svemu. Jer bez toga mi ne možemo uspjeti. Ne možemo. Ja sam primijetio, svi traže neke senzacije, neka čuda, neka ukazanja, neke gromove, neke munje, neke hvala ti Isuse. Ali najveće čudo od svih oni promašuju. A to je čista istina, direktno sa izvora, živa voda. O, hvala ti Isuse i volimo te. Kad iz nutrine potiče duh, potiče živa voda. Hvala ti Isuse i volimo te Isuse. Ivan 7.38. Živa voda. Živa voda. Jeste vi kad razmišljali koja je to živa voda? Dobre, znaju da je to duh. Što to znači? Hvala ti Isuse, volimo te Isuse. O Isuse, hvala te. Vi ste u stanju primit istinu od ozgo i razumjeti ju. Zašto drugi nisu u stanju? Pa evo, spomenuli smo. Zato što su svezani u neljubavi, opterećeni grijehom i Duh Sveti Boži ne može djelovati u njima. To ono što se krije u Isusovim riječima dok objašnjava, hvala ti Isuse, pored Bosijaču, to je Matej 13.11. Vama je dano razumjeti tajne kraljevstva Božega, a njima nije dano. I sad oni misle, više on njima da, njima ne da, i to je to. Ne, prijatelju moj, to je zbog neljubavi, pa ne razumiješ. Dano je svima, samo ti zbog neljubavi ne primaš. Hvala ti Isuse i volimo te Isuse. Njima je dano, a ovima nije dano. I sad ljudski razmišljano, a mi ne bi, razmišljajući ljudski, a mi ne bi trebali tako razmišljati, padati prvo na pamet kako je on sad njima dao, jer on njih voli. To je taj logičan, a nelogičan način razmišljanja neprosvjetenih ljudi, i onda dođe do predodređenja i toga da je Otac nepravedan i da nekoga voli malo više, nekoga, naravno mene voli više, tebe manje, to ti je jasno. Logično, tako? Jeste vi ikad primijetili kod nekoga ko zastupa doktrinu predodređenju da on njega voli manje? Ne, njega voli više. Zato mu se sviđa ta doktrina. A Isuse moj, dobro, ja? Dobro, volimo te Isuse. Vi ste u stanju primiti istinu od mene i razumjeti ju. Recimo istinu da nema vječnog proklestva. To im je omiljena neistina. To je neistina, njima je omiljena, ali tu će se slomiti. Hvala ti Isuse. Oni to ne mogu primiti. Zašto? Zbog neljubave. Hvala ti Isuse. Hvala ti Isuse. Razumijete gdje je problem? Vi ste u stanju primiti istinu od gore i razumjeti. Jer neko ti može dati istinu od gore, što je ova knjižica, a ti nećeš razumjeti. A? Nije samo istina, nego i razumijevanje istine. Nije samo slovo, nego i duh koji prosvjetljuje, po drugim Korinčanima 3.6. Može tebi, kako kaže Kenneth Hagin, on kaže za Duha Svetoga, ali može tebi duh istine hodat ispred tebe, sa crvenim šeširom, hvala ti Isuse, i ti ga nećeš prepoznati. Misliš da je mačak u čizmama. Hvala ti Isuse. Znači, istina i razumijevanje istine. A razumijevanje istine ovisi o ljubavi koju nosiš u srcu. I zato kaže u Ivanu 15.26, duh istine koji proizlazi od Oca. Što to znači? Jeste ikad stali razmišljali što to? To su vam međuodnosi i procesi. Jeste ikad stali, što to znači? Aj praktično, što to znači?
Naravno da niste. Hvala ti Isuse. Ali to je važan međuodnos i važan proces između oca istine, između ljubavi i prosvjetljenja, jel tako? Vi ste u stanju primiti istinu od gore da nema vječnog prokletstva i svima objasni da razumiju, volimo te Isuse, a oni koji su bez ljubavi nisu. I onda će propast, jer nisu samo oni tu u neljubavi što ne razumiju to, nego su takvi cijelom dužinom puta. To samo pokazuje koliko nema ljubavi, jasno. Na tom stablu je na jednoj grani kruška i na drugoj grani kruška. I ko što nema ljubavi da razumiju da nema doktrinu vječnog prokletstva, tako nema ljubavi za razumjeti išta drugo. Jer ovo je jednostavno. Zato ja to izdvojim. To uopće nije komplicirano za razumjeti. To je jednostavno za razumjeti. Samo mi nemojte reći da je teže razumjeti jednostavno od komplicirano. I da oni razumiju komplicirano, ne razumiju jednostavno. O Isuse, moj dobri. Hvala ti. Vi ste u stanju primiti istinu od ozgo i razumjeti ju. I prema tome vi ju također možete širiti diljem svijeta, kao što je to bio vaš zadatak u prošlosti. Što? Pa idete i proglasite evanđelje ljubavi svim ljudima, volimo te Isuse, da ih Otac voli, da je put otvoren, da ne moraju biti u osudi opterećeni grijehom, da ih On može primiti kad god hoće, samo kad pruže ruke k njemu, da ne moraju patiti jer je to posljedica tog grijeha, da ih On želi osloboditi od svega toga, da mu se mogu vratiti i biti radosti u njegovom prisustvu, uživati blaženstva i milost iznad svake mjere. Nije li to radosna vijest? Ja mislim da jeste. I tu i tamo ljudi govore o tome, ali ne zna objasniti što to znači i kako se to postiže, jel tako? Jedno je govoriti, a drugo je razumjeti i objasniti. Hvala te Isuse i volimo te Isuse. Ja vam dajem ovu napomenu vašeg porijekla, pošto ćete iz ovog shvatiti kako ćete jedino kratko vrijeme obavljati ovu službu, koju također obavljate u duhovnom kraljestvu, koju pa proglašavanje i širenje evanđelja ljubavi. Jer ne znam da li ste to do sad razumjeli iz izlaganja, nema stajanja u kraljevstvu. Kraljevstvo je kraljevstvo ljubavi, a to znači neprestanog služenja i aktivnosti, a to znači donošenja svjetla onima koji su neiskupljeni i još pate zbog toga. To je neprestana aktivnost i što si više aktivan, to si blaženi. Aktivnost nikad ne staje. Nisu oni od Isusovog dolaska tad do ovog dolaska, dok nisu sišli, da ga dočekaju i rade i proglašaju, oni stajali fino na kauču i gledali serije. Nego su služili neprestano, neprestano, kao svjetlo naše, neprestano. Je li ovo vama zanimljivo? Volimo te Isuse. Hvala ti, pa ja mislim da jest. Hvala ti Isuse. Dakle, koju također obavljate u duhovnom kraljestvu i da je ta služba izuzetno značajna za ono što sam ranije započeo, jer je Isus započeo, ali nije dovršeno što se vidi. To su djela 1.1, King James kaže da je započeo. On ih je zvao i govorio im u svezi onoga, hvala, što je započeo. Govoriti činit, on je započeo, a mi trebamo dovršiti, to jest on kroz nas, kao kroz svoje tijela. Hvala te Isuse i volimo te Isuse. Za ono što sam ranije započeo, popločavanje puta koji vodi nazad u očevu kuću. Što god to značilo, ali tako? Hvala te Isuse, to smo više puta objasnili. Nazad u očevu kuću, što god to značilo. Zamisli ideš negdje, ne znaš gdje ideš, ni što to znači. Sigurno ćeš tići, ali tako? Hvala te Isuse i volimo te Isuse. Sam misli, uđeš u samoposlugu, uzmeš kolica i nakon 3 sata kad su te kamere snimile, pitaju te što radiš, a ti se vrtiš između redova, kupujem. Što kupuješ? Pa ne znam. Hvala ti Isus. Tako žive ljudi koji ne znaju zašto žive i gdje idu. Živi. Evo živi. Hvala ti Isuse. Vi ćete još jednom odlučno utjecati na ljude i također im ukazat put prije nego što dođe kraj. Prije nego period potpuno novog reda započne, što smo objašnjavali, kraj ili dan suda i ujedno vraćanje stvari u božanski red. Vi ste uvijek bili voljni obavijestiti ljude o mene i mojem dijelu spasenja u moje ime. Ali tijekom posljednjih dana prije kraja, a ovo su posljednji dani prije kraja,
je posebice nužno za ljude da me se prisjete Isusa. Jel se vama čini da ljudima nužno se prisjetiti Isusa? Jest, hvala ti Isuse, jer su ga zaboravili. Što je jednako duhovnoj smrti. Što je jednako duhovnoj smrti. Jer ja jedini sam njihovo spasenje. Ja jedini ih mogu povući nazad iz bezdana kojim se oni približavaju u svojoj sljepoći. To znači ne razumiju, to jest ne vide, krivo žive, idu nazad u bezdan, što je namjera protivnika. Hvala ti Isuse. Volimo te Isuse, jer ja jedini ih mogu povući nazad iz bezdana kojim se oni približavaju u svoj sljepoći. Jedino Isus, kojega su zaboravili. Kako? Pa evo vidi svoj dan, hvala ti Isuse, do nedavno. Vidi ga i dan danas, većina ga zaboravlja. Od vas ovdje, hvala ti Isuse. Međutim, oni me moraju priznat Isusa, baš kao što su to napravili dok sam živio na zemlji. Oni moraju meni uputiti poziv: Gospode, pomozi me. Pomozi me. Hvala ti. Vi znate da nijedan koji izazove ime Gospodnje se neće, svaki koji izazove ime Gospodnje će bez sozo, i nijedan koji ga izazove neće se postidjeti. Tako piše Rimljanima 10, 13, 11. Svaki, ali moraju zazvat. Ja ne znam kako oni čitaju Bibliju, ali ja kad kažem, kad ja čitam svaki koji izazove ime Gospodnje, onda ja ne mislim svaki koji kaže Bože moj, to nije ime Gospodnje. Ne svaki koji kaže o moj Bože, hvala te Isuse, jer to mu nije ime, to mu je kvaliteta. Svaki koji zazove ime Gospodnje, a mi znamo da je Isus Krist taj Gospod, ako ništa drugo, mu je tako rekao Toma tamo u Ivanu 20:28, moj Gospod i moj Bog, je li tako ili nije tako? Tako je, tako je. I u Ivanu 13:13, kad su mu rekli Gospodar, on kaže: dobro ste rekli, jer ja jesam. Svaki koji zazove ime Gospodnje, ali kako će ga zazvat kad ga ne poznaju? Pogledajte vas, koga vas do nedavne ljude, koga zovu u nevolji. Ne morate ići daleko. Uopće ne morate ići daleko. To je propast, samo jedno ime. A prije toga ga moraš spoznati i priznati, a nisi, jer da si ga spozna i prizna, ne možeš drugo ime zazvati. To je duh koji je duh Svetog pisma, duh istine, Kolosanima 3:17. Sve što činite riječi i djelom, činite u ime Isusa Krista, zahvaljujući Bogu Otcu po njemu, amen. Ali koji ga nisu spoznali, a nisu, jer nema istine, i ne priznali, a kako će kad ne znaju? Kad nema propovjednika, kad nema poslanja, hvala ti se, cijela misa od Rimljana 10, pa 8-17, kako će? Nikako, hvala ti Isuse. Kako ćeš ga zazvat kad ne znaš? Koga ćeš zazvat? Evo, ja slušam ljude koga zazivaju. A znate da ja slušam, da čujem. Hvala ti Isuse. Gdje smo stali? Ali oni meni moraju uputiti poziv: Gospode, pomozi mi. Ali ljudi nastavljaju hodat bez znanja. Jer što god znaju o meni i mojem dijelu spasenja je za njih samo mit. Ili prazna priča, ja bih doda, bajka. Ili da vam prenesem na jednostavan pučki rječnik, ne radi u praksi. Ne koristim u praksi jer ne radi. Inače bi koristio. Jel tako? Hvala te Isuse. Iz tog razloga, zašto? Jer nema znanja, nema priznanja, nema života u skladu sa Duhom Svetim Božim, i ljudi su na putu nazad u bezdan, jer su svladani u mraku, u vlasti zlog, zato jer sami nemaju snage svojom greškom izbaviti se iz tog stanja, jer je više jednostavno nemoguće za ljude današnjeg vremena to postići. Zato dolazi kralj, sami su si krivi, zato on čini sve da im pomogne, zato. I dobro je da ima reinkarnacije, što vi mislite? Je dobro da su se ovi njegovi utjelovili? Ja mislim da je to vrlo dobro. Hvala te Isuse i volimo te Isuse. Iz tog razloga me vi morate proglasiti u svijetu sa potpunim uvjerenjem. Sa potpunim uvjerenjem. Koga? Isusa. A pošto vi kao ljudska bića niste drugačiji,
premda ste došli iz kraljestva svjetla, vi morate najprije primiti kroz moj duh istinsko znanje o mene i mojem dijelu spasenja, tako da ćete biti u stanju zastupat me s uvjerenjem. Hvala te Isuse i volimo te Isuse. Znači mora se izboriti za to znanje. Mora živjeti život ljubave i osloboditi duha kao i svaki drugi čovjek. Nema povlastica što se toga tiče. Vaša duša, jer je duša svjetla, jer nije opterećena, jer se izbavila, i ti bi se mogao izbaviti. Jer ljudi uvijek traže izgovor. Hvala te Isus. Vaša duša omogućava djelovanje duha u vama, proces koji je samo rijetko demonstriran, znači prikazan od strane današnjih ljudi, koji ni ne znaju za to, inače ne bi odbacivali objave kao djelovanje Sotone, jer to je djelovanje duha, o kojem govori Sveto pismo, ali evo njima je to djelovanje Sotone. Hvala ti Isus. I znači proces djelovanja duha koji je samo rijetko demonstriran od strane današnjih ljudi, koji iz tog razloga također nalaze teškim povjerovati u njega. Što? Da Duh Sveti Boži djeluje u nama i da čini točno što je najavljeno, da te uvodi u istinu, objavljuje te Oca, hvala ti Isuse, vodi te u životu, točno što piše. A pošto je vaš zadatak tako važan, ja sam vas opet podučio kao u prošlosti. To jest, vaša ljudska priroda mora najprije prihvatiti nebesku mudrost kako bi naknadno bili sposobni opet propovijedati među ljudima. Kao što ste to učinili u prošlosti. Ovo je seminar o reinkarnaciji. Zagrijavamo se za podtemu o reinkarnaciji kroz podtemu o ponovnom silasku bića na zemlju ovdje Isusovih učenika u svrhu misije. U tim je danima moj, broj mojih učenika bio velik i mnogi su sebe ponudili da krenu ovim putem kroz zemlju u posljednjim danima prije kraja na pomol ogromne duhovne nevolje, to je ovo stanje oko nas, koja zahtijeva hitnu pomoć, a to je objava istine. Pomoć je uvijek objava istine i primjer života u istine, što je sljedbeništvo Krista Isusa doista, ne samo jezikom. Ali svaka svjetlosna duša na zemlji je također trebala dobrovoljno ponovo ostvariti stupan ljubavi koji omogućava djelovanje duha. Hvala ti Isuse i volimo te Isuse. Inače bi bilo uvjetovano da ostvari misiju, jel' tako? Hvala ti Isuse. Volimo te Isuse. Borba takve osobe nije manje naporna od one u bilo koje druge osobe. Radi se jedino o tome da će duša uvijek imati volju i vezu sa mnom i prema tome živjeti život ljubavi. Što će onda život ljubavi također jamčiti djelovanje duha, jer se radi o duhu ljubavi. Volimo te Isuse. Hvala ti se. Ovo djelovanje duha u čovjeku čini mogućim opet prenijeti moju riječ na zemlju. Jer vidite stanje u crkvama koje su u potpunom mraku, a ja izdvajam kao tome u potvrdu doktrinu o vječnom prokletstvu koju su prihvatile sve crkve. Vjerovat u to pokazuje stanje duboke nesvijesti. I to samo tu izbija, ali to je inače tako. I hvala te Isuse, to pokazuje veliki problem. I nema drugog načina nego ljude koji su obmanuti, zavezani i u mraku, nema drugog načina njih uvesti u istinu, ko što se vidi iz priloženog. Oni u svom crkvenom krugu, čitajući Bibliju, čitajući njihove knjige, oni nisu u stanju doći do istine. Mora doći netko ko će iznutra govoriti istine. Ovo razumijete? Inače odu sve u krivo. Razumijete o čemu se radi? Dobro, hvala ti Isuse. Hvala ti Isuse i volimo te Isuse. Uzmimo samo doktrinu vječnom. Ja znam da oni najviše vole kad ja tu doktrinu. Zato ja njima ugađam što se toga tiče. I zato ja nju volim izdvojiti.
pokazuje stanje u kršćanstvu da su ljudi nesposobni sami po sebe iznutra čitajući i zbog neprosvjetenih duhovnih vođa shvati da su zablude vezano za jednostavnu istinu očevoj ljubavi koja je savršena i njegove mudrosti koja tu ljubav izvodi u najboljem mogućem obliku, savršena. I zato moraju doći glasnici da im to objasne. Jer samo proglasi, to je kao da mu baciš Bibliju na glavu, drugi prijevod. To mora biti objašnjeno jasno da on to razumije, razumijete? Hvala ti, a to nije moguće bez djelovanja Božjeg Duha Svetog u njemu koji mu daje razjašnjenje o međuodnosima i procesima. Hvala ti Isuse i volimo te Isuse. Dobro? Hvala ti Isuse, volimo te Isuse. A Isuse, evo samo što te nismo volili još više kad ovo shvatimo, amen. Ovo djelovanje duha u čovjeku, to jest, ovo ja dodajem, to jest takvo jedno čovjekovo stanje čini mogućim opet prenijeti moju riječ na zemlju. Ja osobno ću još jednom biti u stanju propovijedati evanđelje ljubavi svakome tko neće zatvori svoje uši i srce. Jer ovo je evanđelje ljubavi. O tome koliko nas Otac ljubi, jel tako? Zar nije? Zar nije to radosna vijest? Primjerice, ajmo uzmimo da imaš dragu osobu koja je umrla, nespašena. Baš si je volio. Je li ima itko normalan ko ne bi želio da se ta osoba spasi jednom kad je umrla? Ja mislim da nema nitko toliko nenormalan da to ne bi želio. Ali on si je prihvatio krivu doktrinu, ne misli o tome iako ga srce iznutra gnječi. Nije li radosna vijest za tu osobu da ima spasenja? Hvala ti Isuse, jest. Spasenja zbog čega? Zbog bezgranične ljubavi koja ne ostavlja nijedno svoje dijete, nego ide do kraja za njime, koliko god ono bilo udaljeno, i traži način i nalazi kako ga vrati. To je radosna vijest. To nije new age, kako ne mislim. To je old age. Hvala ti Isuse, volimo te Isuse. Koristim lako shvatljiv primjer. Ko što ovdje radi, radi i svugdje druge. Čisto da razumijete kako radi. Vi ste opet postali moji prethodnici ili glasnici i vi jedino nosite moje evanđelje svijetom. Vi ne govorite vaše vlastite riječi, već dozvoljavate meni osobno govoriti kroz vas. Kako znaš da on govori? Pa riječ je živa, hvala ti Isuse i volimo te Isuse. Baš kao što je bila vaša misija nakon mojeg uznešenja, kad ste postali prijemčive posude za mene osobno. To znači da se on ulio u njih, a prije toga su oni postali prijemčive kroz svoju vjeru i život ljubavi. O tome govori. Kad ste postali prijemčive posude za mene osobno, što je meni osobno ili meni samom omogućilo biti s vama u duhu. I tako ću ja uvijek biti prisutan s ljudima u duhu, to je Matej 28.20, sve do kraja svijeta, jer bez mene nitko neće postići blaženstvo. Bez mene je put do očeve, bez mene se put do očeve kuće ne može pronaći. Bez mene će čovječanstvo živjeti u krivnji i u grijehu. Ja vas izazivam, slika je, bacam rukavicu u lice, da preispitate sebe i ljude oko sebe, jesu li u krivnji i u grijehu. I većina jesu. To znači da su van reda. Hvala ti Isuse. Da ne uživaju blagoslove koje Isus stekao svojom žrtvom na križu. Inače je riječ neistinita, a žrtva neučinkovita. Jel razumijem? Hvala te Isuse i volimo te Isuse. Ali oni koji su bez njega, to znači bez istinite spoznaje i bez života u skladu s tom spoznajom, oni su u krivnji i u grijehu. Jer su vezani, jer su tlačeni, jer nemaju snage, hvala te Isuse, se osloboditi od toga. Hvala te Isuse. Isuse, moj dobri, mili, hvala. Ja ne znam, mislim, evo, ja svima preporučam da čitao prvu Ivanovu poslanicu, to ne bez veze, ima, ona je za vjernike najbolja. Jednostavna, a sve ima, ono, najvažnije. Pazi što kaže u prvoj Ivanovoj 5.18. Znamo da ni jedan koji je rođen od Boga, znamo da ni jedan koji je rođen od Boga ne griješi,
nego ga čuva rođeni od Boga. Isus, on je prvorođeni. I zli ga se ne dotiče. A mislim, ovo je izjava od izvanredne važnosti. Jer ako je ovu izjavu shvati doslovno i živjeti, onda ne griješiš i zli te se ne dotiče. Nije li to fantastična situacija? A, jeste ikad čuli da je netko ovu rečenicu izdvojio i rekao da on živi unutar te rečenice? Je li ovo vama izgleda ko rečenica koju bi trebalo istaknuti? Što mislite, zašto je nitko nije izdvojio? Jer im je to špansko selo. Je li mislite da ta rečenica tu sama da ispuni prostor između 17. i 19. stih? Zamisli tu rečenicu. Znamo. Ja volim kod Ivana što zna. A on ne kaže ja znam, nego mi koji smo u pravom duhu znamo. Kako pa po duhu? Mi znamo, to je iznad vjere. Mi znamo. To znači jasno vidim. Mi znamo, mi znamo, mi znamo da ni jedan koji je rođen od Boga ne griješi. Hvala te, što to znači? Nego ga čuva rođeni od Boga i zli ga se ne dotiče. O Isuse, volimo te. I zli ga ne dotiče, hvala ti Isuse. Hvala ti Isuse i volimo te Isuse. Pa, znači, bez mene će čovječanstvo živjeti u krivnji i u grijehu i vi ćete se kretat putem na dolje. To znači, ne misli se nizbrdo, recimo, s Marijana prema grada, nego se misli duhovno na dolje. To znači ponovo u tamu. To znači otvrdnut ili očvrsnut u zlo. To znači besvladan od strane protivnika duše, kroz mamljenja svijeta i požude tijela. Razumijem? Bez Isusa nema. Ti znaš da je čovjek bez Isusa čim kuka i zapomaže. Čim je poražen. Jer Isus kaže, o hvala, mi uvijek nadmoćno pobjeđujemo. Rimljanima 8.37 po onome koji nas uzljubi. Jel' tako? Sasvim izvjesno. Ali ga moraš spoznat, priznat i živjeti u zajedništvu sa svemogućim. Ja mislim da on prilično jači nego svi vrazi u svijetu, ako je vjerovati istom Ivanu u 1. Ivanovoj 4.4. Je li tako? Tako je, tako je. Sasvim izvjesno. Bez mene će čovječanstvo živjeti u krivnji i u grijehu i vi ćete se kretat putem nadolje. Pa ipak moji vlastiti, koji su to? Koji pripadaju njemu? Njegovi vlastiti pripadaju njemu. U kojoj si crkvi? Ja pripadam Isusu Kristu i on pripada mene. U toj. Zove se zajedništvo s Isusom Kristom na zemaljskoj stazi na kojoj smo svi pozvani na svjetlu Novog Saveza po 1. Korinčanima 1.9. Zbog čega oni govori u 1. Ivanovo 1, stihovi 3 i 4, da mi isto imamo zajedništvo sa Otcem i Sinom i da naša radost bude potpuna. I hvala tebe Isuse što je to i moguće, inače čemu bi govorio? Samo bi hladio usta, ko što se kaže kod nas na otoku. To znači prazna priča. Pa ipak moji vlastiti će gorljivo sudjelovati u iskupiteljskom radu. Moji vlastiti će sebe postaviti meni na raspolaganje. To znači Isuse što god. Kad god ih budem trebao. I svi oni od vas koji me želite služiti, pripadate mojim vlastitima. O Isuse, svi oni od vas koji me želite služiti, Isusu, pripadate mojim vlastitima. Volimo te Isuse. I bit ćete doista sposobni ostvariti vaš rad uspješno. Jer vi ćete jedino uvijek raditi u moje ime. Pazi ovo. Ako vam Gospod odredi službu. Ovo je baš bitno. Ali ako vam Gospod odredi službu, on će vam također dati snagu da je obavljate. Čisto da riješimo tu dilemu. Isuse moj dobri, hvala te. On osobno će biti s vama, s njegovom snagom i njegovim blagoslovom. Uz koga? Uz one koji rade za njega i pripadaju mu.
On osobno će biti s vama, s njegovom snagom i njegovim blagoslovom. I jednom kad vaša misija bude završena, koja? Pa evo, upravo smo je objasnili. Proglašavanje istine i raspršivanje tame što je neistina, da se jasno ukaže put ili način života kojega palo i time uvelike sotonsko biće, govorimo i kršćanima isto, jer kad prime Isus, oni su isto pala bića, samo se tek trebaju promijeniti, zašto imaju priliku u Kristu, jer imaju snagu. Hvala te Isuse i volimo te Isuse. Znači, On će biti s njima ili s nama sa svojom snagom i s blagoslovom, jer rade za njega, rade za njega u vinogradu, što znači kultiviraju vinove loze, što znači pokazuju što je istina, ne bi li se ovi mogli promijeniti ili odreza što ne valja, a obreza što valja da donese više roda, a rod je ljubav. Jeste razumjeli? Ta misija. Amen. On osobno će biti s vama sa njegovom snagom i njegovim blagoslovom i jednom kad vaša misija bude završena, odnijeće vas opet u njegovo kraljevstvo. Misli se kad dođe po njih, odnijet. To znači doć da bi ponio. To su prvi Solunjani 4, 16 i 17. To je uznešenje Kristovih vlastitih u dan suda. Kad će sam Isus na glas arhanđela, na zvuk trube, hvala ti se sis nebesa i blago njima koji su njegovi vlastiti. Jer to je dan njihove najveće radosti, jer od oni s Isusom. Amen. E sad kad je ovo bilo rečeno, e sad idemo na našu drugu podtemu, to jest našu prvu podtemu, a to je problem reinkarnacije. Na zanimljiv način ćemo obraditi reinkarnaciju. Radi se o takozvanim primitivnim rasama. Što je s ljudima koji su toliko primitivni? Mislim, jasno vam je da mi ovime ne omalovažavamo nikoga, nego takozvanim primitivnim narodima koji žive, evo ja sam si dao truda pogledao malo kakvih sve ima, ima ih svugdje, ima ih crnih i žutih i uglavnom ima u Africi, ima u Peru, ima u Indiji, ima u Australiji, hvala ti Isuse. Znači, gledano iz naše perspektive zapada, kršćanstva, svjetlosti, što je s njima? Ja sam evo odabrao jedno, ovo je zanimljivo, da vidite što to znači. Hvala te Isuse i volimo te Isuse. Ima zanimljivo pleme, zovu se Sentinel pleme, na otoku u Bengalskom zaljevu. Čisto da vidite o čemu se radi, pa da vidimo što s njima, hoće se s njima, hoće se oni spasiti ili kako će se oni spasiti. Je li to vama zanimljivo? Hvala te Isuse. U Bengalskom zaljevu, u Indijskom, uglavnom su to ljudi koji žive na razini kamenog doba. Oni još ne znaju ni za vatru, nemaju ni telefone. Hvala ti Isuse. Zanimljivo. Što s njima? Jer ako je samo jedan život, to je dilema. A Isus je jedina vrata. A di će oni? Pa k vragu, hvala ti Isuse. Ali ako oni mogu u nebo bez Isusa, onda što će nama Isus? Ili vidite dilema? Čekaj, ajmo ispočeti. Čekaj. Znači, ja hoću da razumiju svi da mi ovime ne želimo omalovaže nikoga, nego takozvani, mi ćemo sad vidjeti što to znači iz perspektive kršćanstva. Znači, ako negdje, sad ćete vidjeti, zanimljivi su, na nekom izoliranom otoku živi pleme koje će ubiti zakla svakoga koga dođe već godinama, jer imaju otrovne strelice i bacaju koplja i ubit će svakoga. Što s njima? A? Jer očito neće upoznati Isa kad će ubiti domorodce, ubit će misionare. Interneta nemaju, telefone nemaju, hvala te Isuse. Znači, on njima ide pakao, jel tako? Ali što su ona mala djeca takvih kriva koja se rodila tamo? Dobro, ali ako će se oni spasiti bez Isusa, što će nama Isus hvala? Ajmo mi svi na otoke tamo i kupat se goli po cijeli dan i bacat koplja na helikoptere, hvala ti Isus. Jeste razumjeli? Je li ovo zanimljivo? Mora biti da teologe zaboli glava kad krenu ovo slušati. Ovo ih izbaci iz stolice.
Isuse moj, dobri. To vam je zadnja objava u knjižici. Zadnja objava u knjižici. Zadnja objava u poglavlju o reinkarnaciji u knjižici, ispričavam se. Zadnja objava u poglavlju o reinkarnaciji. Volimo te Isuse. Volimo te Isuse. Zove se, kako se zove? Zove se Rasna pitanja, doktrina o reinkarnaciji. Objava 8844. Hvala ti Isuse i volimo. Dakle, zanimljivo. U Bengalskom zaljevu, u Indijskom oceanu, nalazi se sjeverni Sentinel. Otok površine 72 kvadratna kilometra, na kojem živi možda i najprimitivniji narod na svijetu. Nisu oni jedini koji ulaze pod kategoriju primitivnog naroda. Ja sam provjerio, ima ih u Peru, ima ih u Indiji, ima ih u Australiji, ima ih u Africi. Hvala ti Isuse, ima ih u Afganistanu. Izolirani su. Više manje, ovo je ono ekstremno, ali ima više manje, ima više manje. Kao primitivno gledano iz naše bjelačke perspektive, jer je to pitanje s naše strane, jel tako? Hvala ti Isuse, volimo te Isuse. Što s njima? Ima ih u Amazoni? Hvala ti Isuse. Narod koji još uvijek ne poznaje poljoprivredu, koji još uvijek ne zna zapaliti vatru, narod koji gledano po tehnološkom napretku još uvijek živi u kamenom dobu. Zato se zovu zbog toga, razumijete? Jer mi smo kao napredni. Nekima bi bolje bilo da su na ovoj razini. Manje štete bi radili, što nije. Hvala te Isuse, volimo te Isuse. Sentinelci, jedan od najizoliranijih naroda na svijetu, još uvijek nisu imali uspješan kontakt sa civilizacijom, a vidjet ćete i zašto. Uglavnom, jer se više niko i ne osuđuje da posjeti njihov otok, s obzirom da svakog stranca zaspu kišom kamenja i strela i vidjet ćete i ubiju. Nisu baš nekako dobro, nisu gostoljubivi, ono, i po Hebrejima 13.2. Danas o sentinelcima ne znamo gotovo ništa. A misli zanimljivo, je li tako? Kako će otac njih dovesti do sebe, je li tako? Danas o sentinelcima ne znamo gotovo ništa. Par informacija koje posjedujemo možemo zahvaliti prethodnim pokušajima ekspedicija koje su uglavnom završile tragično. Što znači, te zahvaljujući avionskim, helikopterskim ili satelitskim snimcima. Ja znam da pod primitivne narode spadaju ljudožderi, znate. Čisto da znate. Ali mislim da oni nisu ljudožderi. Vjeruje se da oni izravno potječu od prvih ljudi koji su napustili Afriku, te da vjerojatno žive na Andamanima, skupina otoka u Bengalskom zaljevu, oko 60.000 godina. Činjenica da je njihov jezik toliko različit čak i od drugih naroda Andamana sugeriše na to da nisu imali kontakta sa drugim ljudima već hiljadama, to su tisuće godina. Isuse moj dobri. Dobro, sad malo govori koliko ih ima, otprilike oni ciljaju minimalno 40, maksimalno 500, jer ne, kako će procijeniti kad procjenitelji ne završe dobro. Ovo malo što slikaju iz helikoptera, vidiš njih dole s obale, pucaju na njih. Ovi na helikopter, ovi pucaju. Nema približavanja. Dobro, hvala ti se. Kako sentinelci žive? Prema svim standardima, sentinelci još uvijek žive u kamenom dobu, uz jedan izuzetak. Oni ponekad prave oruđe i od željeza koje pronađu na obale, a koje more izbaci od starih olupina brodova. Uglavnom su uvijek goli, osim kad love, a tad se prekriju lišćem ili nekim drugim prirodnim vlaknima. Oruđe prave od kostiju, kamena i drveta. Njihovo naoružanje se sastoji
od koplja i ravnih lukova koji su poprilično precizni, a dokumentirano je da koriste i najmanje tri vrste strijela za lov na kopnu i u vodi. Imaju ribarske mreže kao i primitivne kanue koje koriste za ribolov i sakupljanje školjaka iz lagune, ali ne i za pučinske izlete. Što se tiče hrane, jedu uglavnom ribu, kokose, svinje, a vjerovatno i ostalu divljač koju ulove u gustim šumama otoka. Sentinelci još uvijek ne poznaju koncept poljoprivrede i svu hranu love ili sakupljaju. Također, istraživanja su pokazala da oni još uvijek ne znaju zapaliti ni vatru. A vatru koju pronađu, zagrade, nastalu prirodnim katastrofama kao što su zapaljena trava ili šumski požari koje uzrokuju munje ili spontano sagorijevanje organskih depozita, hvala ti Isusa, kontroliraju i dugo održavaju kao žar. E sad ide pokušaj uspostavljanja kontakta. Ako neko od vas hoće i svjedočiti. Da znate. Hvala ti Isuse. Njihov otok zvanično pripada Indiji, ali u praksi sentinelci imaju potpunu autonomiju. A indijske vlasti su ograničene. Njih bi trebalo u oklopima doći osvojiti, jel tako? A indijske vlasti su ograničene na povremeno posmatranje i općenito spriječavanje bilo kakvog pokušaja da se otoku pristupi. Od 1967. godine indijske vlasti su pokušale stupiti u mirni kontakt sa sentinelcima pod pokroviteljstvom antropoloških istraživanja, a te kontakt ekspedicije su se sastavile od niza posjeta u kojima su nosili darove poput kokosa koje su ostavljali na obali, ali su gotovo svi pokušaji darivanja dočekani kišom strela i kamenja. Za neko vrijeme činilo se da je postignut neki ograničeni uspjeh, međutim program je obustavljen u kasnim 90-ima nakon niza neprijateljskih susreta koji su rezultirali sa nekoliko smrtnih slučajeva. Sad ti njima propovijeda, ljubi neprijatelja. Oprosti. Jel' razumijete dilemu? Šalu na stranu. Znači, što s ovakvim? Ima, znači, naroda koji dalje žive na toj razine, plemena, kako go. Što s njima? Očito umiru bez Isusa, očito ih je već mnogo umrlo, što s njima? Ako nema u onostranom prilike za čut evanđelje, i ako se ne vrate na zemlju, izgubljeni su. A ja mislim da su ovi narodi iznad životinje razine, imaju dušu ljudsku, je li tako? Što s njima? Je vidite kako je kršćanski koncept rupičast. Hvala ti Isuse. Što s njima? Dobro, evo sad idu, ljudi evangeliziraju, dobro. Ali što s njima? Ima ih i na Papui Novoj Gvineji isto. Ima ih po raznim tim otocima, tamo u Indoneziji. Ima. I što s njima? Uglavnom, hvala ti Isuse, nakon smrtnih slučajeva nekoliko, nisu se obustavljeni program posjete i darivanja sa kokosovim orasima. Pored toga, postoji ozbiljna opasnost za sentinelce koji bi mogli pokupiti neku zapadnu bolest poput obične preklade, a koja bi za njih mogla biti kobna. Nakon velikog tsunamija koji je u decembru 2004. Hvala ti Isuse, to bi trebalo biti 12. mjesec, jel tako? Prosinac. Pogodio regiju, vlasti su provjerile stanje na otoku kako bi utvrdile da li je itko od sentinelaca preživio, ali nakon kratkog izviđanja utvrđeno je da se otočani bave svojim poslom kao i obično, kao da tsunamija nikad nije ni bila. 2006. godine sentinelci su ubili dva ribara koji su ilegalno lovili ribu u blizinu otoka, a također su i kišom strijela otjerali helikopter koji je došao da pokupi tijela. Prema trenutnoj politici indijske vlade, otočane jednostavno treba pustiti na miru. Ja se pitam, to važi za naše otoke. A bilo kakav pokušaj kontakta je strogo zabranjen.
A, Isuse moj, dobro. Dobro. Znači, što? Što sad? Objava 8844. A ostaćemo još malo sjediti. Hvala ti, Isus. Dakle, rasna pitanja, doktrina o reinkarnaciji. Na ova pitanja nije lako odgovoriti. Zašto? Ne da njemu teško odgovoriti, nego nama nije lako odgovoriti. Znači, ne njemu je teško, nego je teško nama odgovoriti. Zašto je teško nama odgovoriti? Pošto vi ljudi na stvari gledate sa stajališta kako je duhovno sazret jedino moguće na ovoj zemlji. Ajča. Jel ovo razumijete gdje je problem? Koliko je kršćanstvo ograničeno? Jeste ovo razumjeli? Mislim, ja bih volio da nije, ali jednostavno ima toliko rupa na razini ljubavi da je to katastrofa. Nemaju oni odgovore, ali se grčevito brane u svojoj krivoj poziciji. Pazi, mislim, bilo bi dovoljno sad samo reći ovu rečenicu i pustiti vas da vam duh prosvijeti i on bi vas prosvijetlio. Samo ako malo uključite srce. Znači, što s ovim ovakvim, recimo, plemenima u Africi, plemenima u Indiji, plemenima u gorskim krajevima, hvala ti Isuse, Afganistana, i što sa tim plemenima u samom centru Australije, aboriđanima, isto, što je s njima? Hvala ti Isuse. Kad očito, jednostavno nisu došli, nisu ni mogli, kako će doći? U duhovno nema napretka, nema povratka na zemlju, hvala ti Isuse, gotovo. Kojim je kriv što su se rodili u Indiji, jel tako? Nisu se ni morali roditi u Africi, jel tako ili nije tako? Na ova pitanja nije lako odgovoriti. Zašto? Pošto vi ljudi na stvari gledate sa stajališta kako je duhovno sazrijet moguće jedino na ovoj zemlji. No nije. Opetovano, to znači opet iznova, vam je rečeno kako je ovaj zemaljski život jedini put za postizavanje djeteštva Božjega. A i tu imamo rješenje. Jedini je, ali nisi samo jednom tu ako hoćeš. Razumijete? On je jedini, ali nije nužno da ćeš samo jednom biti tu. Super je naš otac, je li tako? Hvala te, Isus. Da ste ga prema tome sposobni, što djeteštvo Božje, ostvariti sa dobrom voljom. Ipak, jedino nekolicina ljudi će ga biti u stanju ostvariti. Posebno za vrijeme posljednjih dana, kad se ljubav u potpunosti ohladila. Vi međutim ne uzimate u obzir, i tu je problem. Vi međutim ne uzimate u obzir da se razvoj nastavlja u onostranom kraljevstvu. Jer oni ni ne znaju što je razvoj. Oni ni ne znaju što je razvoj u kršćanstvu na zemlji. Oni misle da je to u troskoku iz Egipta u obećanu zemlju. To je proces koji počinje kad primiš Krista, traje do vječnosti. To je razvojni put. Vi međutim ne uzimaju, znam, jer sam pričao s njima. Čuo na vlastite uši, a i vi ste vjerojatno, jel' tako? Vi međutim ne uzimate u obzir da se razvoj nastavlja u onostranom, to znači u duhovnom, u onostranom kraljevstvu. Da ja imam mnoge škole, o Isuse moj dobri, mnoge škole. Ivan 14.2, u kući mog oca ima koliko? Samo jedan apartman. Ne, nego mnogo stanova. E sad, što to znači? Što to znači? Pa hvala ti Isuse, velika su prostranstva u duhovnom svijetu. Mnoge su zemaljske, pri tome ne mislim na ovu zemlju, nego na planetarne stanice, prihvatilišta za svaku kvalitetu duša, gdje se mogu nastaviti razvijati. Hvala ti Isuse.
Vi međutim ne uzimate u obzir da se razvoj nastavlja u onostranom kraljevstvu, da ja imam mnoge škole u kojima, opet sa dobrom voljom, duša može nastaviti što je zanemarila učenje na zemlji. Recimo, ako uzmemo Otočane sa Sentinela, oni su jednostavno zabranili pod prijetnjom smrti prestup nekom propovjedniku da ih upozna s Isusom, ali možda na duhovnom Sentinelu, na nekoj planeti, će biti drugačiji uvjet. Ili će možda propovjednici imati drugačiji pristup. Možda će na samom otoku biti pored Sentinelaca i neko drugo pleme zgodnih cura koje će upoznati Isusa, pa će oni omekšati Sentinelicu. Ja bi to tako napravio. Ja sam gledao ove plemena, ima pleme u Africi, samo su gole žene, ako sam ne gole ono na zapadnjački, nego jednostavno su takve. Ne nose se kao što se mi nosimo. Hvala ti Isuse. I sad ako staviš recimo ove i ove na isti otok, možda bi to osmekšalo. Pa tako ili nije tako? Ima mnoge mogućnosti. Ali ne mi gledamo samo ovako. Ne mi, nego neki. Samo gledaj ovako. Ali tako se ne može gledati. Ovako je. I nema kraja. I ovako je, dole nema kraja. Ali nije ovako samo. Hvala te Isuse i volimo te Isuse. Znači duša može nastaviti što je zanemarila učenje na zemlji. I ja, jer što? Ona mora upoznati Isusa. Nemojte misliti da su sentinelice spašene tamo zato što idu kokose. Oni su isto pala biđa. Hvala te Isuse. Samo su na jako niskom stupnju. Puni su otpora. Hvala te Isuse. I što sad? Znači, duša može nastaviti što je zanemarila učenje na zemlji, iako se cilj ostvarivanja djeteštva Božjeg više ne može postići tamo. Moraš doći ovdje. Kad? Kad ispuniš uvjete, o čemu je bilo riječ. I gdje biće također može ponovo sići u bezdan. Što? On može umrijeti i ne razvijat se, nego otvrdnut u svojoj neljubavi i onda umjesto na gore, ide na dolje. Ide na dolje. I o tome ćemo govoriti, hvala ti Isuse. I gdje biće također može ponovo sići u bezdan. I onda će mu moja milostiva ljubav, pazi, zatražena putem vaših posredničkih molitvi, to smo mi, preskočiti u pomoć. Pazi, vi uvijek trebate razmišljati, uzmimo to pleme kao primjer, a ima ih više, na razini plemena, hvala ti, ili naroda, narodnosti, kako hoćeš. Vi uvijek trebate razmišljati u okvirima beskrajnog vremena. Ali oni razmišljaju samo u okvirima kratkog zemaljskog života. I tu je greška kršćana. Ona je jako rupičasto. Ljubavi što se tiče. Baš je prorešetano od strane Satone. Vi uvijek trebate razmišljati u okvirima beskrajnog vremena. Kad vjerujete da se iskupljenje kroz Isusa Krista nije moglo dogoditi. Kad? Pa kako će se dogoditi? Ubit će ga tamo. Bacaju strele, koplja i to otrovne. Hvala ti se, neka plemena te pojedu. Jednostavno te pojedu. Hvala ti Isus. Jer 1000 godina su za mene kao jedan dan. Dakle, ovo je prividno seminar o reinkarnaciji. Ovo je opet evanđelje ljubavi, očeva bezgranična ljubav, njegov vječni plan iz najprije ljubavi, pa nakon pada spasenja i izbavljenja i kako ga on sprovodi. Ovdje i u cijelom svemiru. Jer kaže on, 1 Ivanova 2. poglavlje, stihovi 1 i 2, ovo isto teolozi vole kad naglasim, kaže, ja vama dječice ovo pišem, što? Pa ovo što ti je napisao u prvom poglavlju, hvala ti Isuse. Da ne sagriješite. Zato vam pišem. Ali ako sagriješite, zbog slabosti, hvala ti Isuse, dogodi se, mi imamo zagovornika kod Oca, Isusa Krista pravednog. Pravednika. On je žrtva pomirnica za naše grijehe, ali ne samo za naše, nego i cijelo kozmosa. Grčka riječ je kozmos. Za sve duhove.
cijeli kozmos. E, zato je ovaj seminar bitan. Da ispunimo rupe u kršćanstvu sa ljubavlju. Jer ih je Sotona strelja sa neljubavlju. Curi na sve strane. Vi uvijek trebate razmišljati u okvirima beskrajnog vremena kad vjerujete da se iskupljenje kroz Isusa Krista nije moglo dogoditi, jer 1000 godina su za mene kao jedan dan. I ako sad postavite pitanje da li mogućnost nadoknade ili okajanja postoji također za one koji su uslijed moje volje bili utjelovljeni kao crnci ili bilo koji od drugih ovih naroda koji nisu mogli doći do evanđelja, razumijete, o tome se radi. Ja ću vas zapitati, kako znate da bijelac ili bijelkinja znači mi ovdje na svjetlu kršćanstva? Je li znate Sundar Singh što je rekao? A on je bio istiniti sluga. Kad je prvi put došao na zapad, on je došao sa dojmom da ide u kraljevstvo ljubavi i svjetlosti Isusa Krista. Zašto? Jer je on u praznovjernoj, mnogo božačkoj, zaostaloj Indiji imao dojam da, jer su svi bijelci dolazili propovijedati, on je mislio da su svi tamo takvi koji žrtvuju se, daju život, jer te ubijaju tamo. U Indiji su hinduisti, ali puno muslimana, i jedni i drugi su neprijateljski raspoloženi prema evanđelju. To možete vidjeti dan danas. I sad on ima dojam, dolaze ljudi dobri, jer kad ideš na teren, većina su stvarno istinski sluge. I on je imao dojam da su svi takvi ovdje. I kad je on prvi put išao, jer on je bio tad najjači na svijetu, cijeli svijet, stadioni, svi su bili bukirani za njega. Ali nakon 2 godine je pustio i vratio se nazad u 8. Nije više mogao. On je rekao, ja sam mislio, ali ne, nema, tamo nema Isusa. I onda mu je slika bila ukazana kad jednog dana sjedio na obali potoka i gledao u žalo koji je bio u potoku, izvadio ga i razbio. I kaže, vi kršćani ste ko ovaj žalo, vi se nalazite u vode, ali kad se kamen ili žalo raspuknuo je bio suh iznutra, tako i vi. E, to je istina. To je istina. O, hvala te moj veličanstveni Isuse na Sundar Singhu. E, to je istina. I sad, što s ove strane gledano, prema tome gdje su kao zaostali narodi u odnosu na zapadni svijet, gdje je dobar broj ljudi nikad čuo, recimo u Amazoni, isto ima puno plemena. Hvala ti, Isus. Ja se mogu sjetiti, jer sam bio s njima u kontaktu kao vanjski suradnik, više sad ne dok je T.L. Osborne bio živ. I kad su oni išli, oni osvajaju, jer njegov unuk ima najveću organizaciju za evangelizaciju svijeta, zove se Frontier. To su granice. On ima kompjuterski organizirano sve gdje su plemena narječa da se svi osvoje za Krista, da se propovijeda evanđelje. I onda njegova kćer koja je nastavila služba, nakon što su umrli i mama, Ladona i T.L. Osborne, ona je biskup na 700 crkava, možda sad više. I onda oni naravno kad idu negdje u misiju, u takva mjesta, onda oni daju izvještaj i traže, znači, suradnike da sudjeluju s njima novčano, što je u redu i tako treba biti. I ja mislim, oni su, ja sam jedno vrijeme više to pratio, sad više ne, kad su odlazili u Sibir, u Rusiju, mislim da 30.000 sela koje nije čula za Isusa. Primjerice. To je dosta sela. To je sad. To se sad prije par godina. To je dosta sela. Ne 3000, nego ja mislim točno 30.000. Već tamo gore, negdje. U Rusiji, daleko. I oni idu nositi Isusa. Hvala ti, Isus. Ali što do tad? Znači, oni idu ciljano tamo gdje nema Isusa. Po uputama propovijedate evanđelje svakom stvorenju, sve narode učinite mojim učenicima, je li tako? Marko 16.15 i Matej 28. Ali dobro, ali puno ih je umrlo prije. Ima, ja sam gledao, ima i puno, ne su na primitivnom tom, tako to se zove primitivno, nemaju ni vatru, ne znaju ništa, ono, žive to. Hvate ribu kopljima, jedu susjede. Hvala ti, Isuse.
Pa je, pa je tako ili nije tako? Što s njima? Kako znate da bijelac ili bijelkinja možda nisu zloupotrijebili svoje utjelovljenje sa bezbožnim djelima? Pazi, jasno vam je da ovi nisu slučajno tamo utjelovljeni. Od kakve njima koriste, recimo nama? Ja sam zapamtio čitajući Swedenborga i njegov duhovni dnevnik i izvještaj iz duhovnog svijeta da su kršćani najgori u duhovnom svijetu. Najgori preljubnici, bezbožnici, idolopoklonici, najgori lihvari, da, ja sam zapamtio da su to kršćani. Jedan razlog jer imaju potpunu slobodu u njihovoj religiji. Oni su zloupotrijebili milost svog utjelovljenja tamo gdje je svjetlo Kristo. I pazi da ga ti ne zloupotrijebiš sa svojim bezbožnim načinom života. Jer i ovdje, na svjetlu kršćanstva, mnogi žive kao primitivni narode, jer žive samo za tijelo i žive gore od životinja. Hvala ti Isuse i volimo. Neka su one tehnološki napredne, ali žive gore od životinja. I to sam već više puta objasnio. Broj jedan, ne znaju što im je za jest, pa stavljaju usta svakojake otvore, od otrove, to je gore od životinje. Ne znaju s kim im je za leć, pa onda liježu sa svime i svačime i sa svakim. Ubijaju iz osvete, iz interesa, to životinje ne rade. Uništavaju svoju okolinu. Ja mislim da to, da su zapadnjaci gori od sentinelaca što se toga tiče, nije li tako? Hvala ti Isuse. To je zloupotreba utjelovljenja na svjetlo evanđelja u kršćanstvu. Je li tako ili nije tako? Ko je tu primitivan, vi sami zaključite. Hvala ti Isuse i volimo te Isuse. Od kakve je njima koristi ako je njihovo znanje nadmoćno, jer jest. Znanje o Kristu je nadmoćno, što god drugi mislili. Od kakve je tebi na svijetu čiste istine koristi ako imaš nadmoćno znanje o tome kako trebaš živjeti kad ne živiš ta? Nikakvo, osim što će ti osuda biti veća jer si znao volju, a nisi je vršio. Po Luki 12, 47, 48. Je li tako ili nije tako? Tako je sasvim izvijesno. Od kakve je njima koristi ako je njihovo znanje nadmoćno, ako oni cijeli svoj život provedu potpuno bez vjere i ljubavi? Dok crnac, ja dodajem bilo koji od ovih primitivnih naroda, plemena, može biti izuzetno ljubazne prirode, dobre, sentinelci možda nisu baš, hvala ti Isuse, i tako biti daleko iznad ostalih. Hvala ti Isuse. Nevjera je najveće zlo koje može prionuti uz čovjeka, jer on je onda i dalje teško okovan za ono što ga povlači nadolje. I takvi ljudi niti ne mogu biti spašeni u jednom zemaljskom periodu. Evo je bitno. To smo učili. Ima više zemaljskih perioda. Ja ću vam nešto reći, ali na nižoj razini, da razumijete kako funkcionira na svim razinama. Recimo, izgleda okrutno u Božjem stvaranju kad lav uhvati i trga antilopu. Ali za duševno u antilope, to je napredak. Jer nju iz stanja umrtvljenosti i neaktivnosti zbog pada duševne čestice aktivira strah i bol. Koji ljude? Jel ovo razumijete? Stoga su neka utjelovljenja duša koje su u jako velikom otporu i time pune sotonskoga samo zato da bi im iskustvo življenja bilo pripremno za sljedeću fazu. Da iskuse najelementarnije osjećaje, straste, hvala ti Isuse, što ih priprema za sljedeću fazu. I gledano iz naše perspektive, linearno, to nema smisla. Ali iz božanske školovanja, po razredima, ima i takako smisla. Jer bez tog iskustva boli, muke i patnje ne bi mogli primiti svjesnost na sljedećoj razini. Jel ovo razumijete? Hvala ti Isuse i volimo te Isuse. I takvi ljudi niti ne mogu biti spašeni u jednom zemaljskom periodu,
No oni se niti ne vraćaju na ovu zemlju kao ljudi, već su prognani u materiju. I to smo učili. Znači, oni budu prognani u materiju, ali to je dio plana povratka. Za takvu razinu otpora. A ti ne znaš kakva je razina otpora, ali on zna. I uvjete tako organizira da sve pogoduje razvoju. Volimo te Isuse. No oni se niti ne vraćaju na ovu zemlju kao ljudi, već su prognani u materiju, baš kao i duše u onostranom koje su potonule u bezdan i gdje dijelo iskupljenja nije bilo uspješno. U tom slučaju, jedan period spasenja neće dostajati. Ovaj period je počeo sa dolaskom Isusom i završava sa drugim dolaskom Isusom. Čisto da znate, ovaj naš period. Baš kao što takozvane, evo ih, poludivlje. To su takozvane poludivlje. Recimo, oni ulaze u tu kategoriju. Poludivlje rase ljudi doživljavaju njihovo prvo utjelovljenje na ovoj zemlji, koje će isto tako, ako ne teže k daljem razvoju, pazi, u onostranom, također potonuti i biti ponovo prognane. I onda će u sljedećem ciklusu biti mekši. A hvala ti Isuse. Ali se hoće vratiti. Prije ili poslije. Jer inače nema smisla. Mislim, koji bi smisao bio da on stvori takve ljude koji žive tako i umre tako na razini primanja Isusa? Nikakav. Jer nije smisao samo živjeti i umreti. Koji bi smisao bio, evo uzmimo samo taj izolirani otok, koji bi smisao duhovni bio za njim? Nikakav. Hvala ti Isus. Znači moraju postojati nove stanice, nove škole, nove prilike, nove etape i evo to je novi period iskupljenja. Hvala ti Isus. Ovo prognanstvo, volimo te Isuse, o kojem smo govorili, znači ponovna dezintegracija cjelovite duše, utjelovljene kao ljudsko biće, na zemlji, kasnije onostano, do kraja perioda iskupljenja, ako nisu našli Krista, idu ponovno prognanstvo. Hvala ti Isuse, u novi krug kroz stvaranje, novu agoniju, novu patnju, za koju je duša sama kriva, jer je odbila, hvala ti Isuse, savršenu ljubav u počecima, niko duši nije krivi. To je jedini način da je vrati u istinski život. Ovo prognanstvo će se prema tome uvijek dogoditi prilikom dezintegracije zemlje u svrhu ponovnog uspostavljanja božanskog reda. Međutim, to nije reinkarnacija kako ju vi ljudi zamišljate, o čemu smo već govorili, da vi možete samovoljno žudjet za njom i da će vam se onda želja ispuniti. Ne, neće. Vaše razmišljanje je toliko ograničeno, govori ljudima. Vaše razmišljanje je toliko, recimo ja to stalno naglašavam, sad sam u Zagrebu posebice na seminaru Zato čista istina, kad smo došli do vječnog prokletstva. Ljudi su toliko ograničeni u svom shvaćanju ljubavi da misle da je ljubav ograničena na vrijeme i prostor. To je matematička glupost i time samo pokazuju koliko su duhovno glupi. Jel razumijete? Znači, odlika je duhovne gluposti da ti nešto što nije vremeno i prostorno ograničavaš na vrijeme i prostor. To su elementi temeljne. Toliko su oni ograničeni. Jel ovo vi razumijete? O tome govori. Ali ti kad s njima pričaš, oni misle da su izuzetno pametni. A ne razumiju ovo je osnovna stvar. Zato on kaže, hvala ti Isuse, vaše razmišljanje je toliko ograničeno i u svezi vremena, kao i u svezi mjesta gdje ste premješteni. E zato ovaj seminar. Da mi malo podigamo, sjećate se, pogledaju zvijezde. Ne samo kad te nešto zvekne u glavu, pa onda vidiš sve zvijezde, nego pogledaj u zvijezde sa pametnim očima. Volimo te Isuse. Jel ovo vi razumijete? Oni ograničavaju ljubav koja se žrtvovala na križu, ljubav je duhovna, za duhovna bića, samo za vrijeme zemaljskog života u vremenu i prostoru. I onda kao ta ljubav koja nije duhovna, koja je sebe pokazala u vremenu i prostoru, kao više nije ta ljubav koja se žrtvovala i odustaje i nema više načina i metode za nastaviti ljubiti. To je ograničen na svijest. Zamračena zbog neljubavi.
Jel ovo razumijete? Hvala ti Isuse, volimo te Isuse. Hvala ti Isuse i volimo te Isuse. Vi ne razmišljate, a mogli bi. Ovo vam je Ocu otvoreno. Znate, Otac vam je van vremena i prostora. On vam je vječan i beskonačan. Tako trebate razmišljati. Za njega je 1000 godina jedan dan. Hvala ti Isuse i volimo te Isuse. Pa ako on danas nešto ne napravi, vjerojatno će sutra uspjeti napraviti. Što vi mislite? Vi ne razmišljate koristeći pojmove beskrajnog vremena, što za vas ljude ima takve, tako ozbiljne posljedice. A prilikom preobrazbe zemlje, to ide sad, to je za našeg doba, kraj perioda iskupljenja i uništenje zemlje, to onda preobrazba ide zemlje. Najprije će se uništiti iznutra, onda će se ponovo sastaviti u novu zemlju. To je preobrazba zemlje, pretvorba, transformacija, preoblikovanje kako hoćete. A prilikom preobrazbe zemlje vi se suočavate baš sa jednim takvim pojmom beskrajnog vremena. Onda će sva ljudska bića morati ispočetka započeti proces razvoja, ali ne na način kako bi vi to željeli, sa još jednim povratkom na zemlju u svrhu dovršenja vašeg usavršavanja. Jer to je doktrina o reinkarnaciji koju mi napadamo jer je štetna. Hvala ti Isuse. Hvala ti Isuse. Moguće je postati savršen na ovoj zemlji, ali to zahtijeva svu vašu volju i potpunu predanost. Ne mlakosti, sutra ćemo. Razlog zašto se k ovome više ne teži, pruža samo čovječanstvo koje je bezosjećajno i potpuno bez vjere. Jer, pazi, ja sam objašnjava to u Vinkovcima na seminaru Matej 6.33, tražite kraljestvo Božje prije svega i sve ostalo ćemo, i njegovu pravednost, sve ostalo ćemo se nadodati. Kad bi oni vjerovali njemu, oni bi stavili kraljestvo na prvo mjesto, duhovno bi uzrasli i sve bi im se nadodalo. Ali oni njemu ne vjeruju, jer nemaju ljubavi, pa ni ne vide, i onda stavljaju svijet, jer moraš se brinuti sam za sebe. On kaže, ne, ja ću se pobrinuti, ali oni njemu ne vjeruju. I to je razlog za ovo stanje. Jeste razumjeli kako to funkcionira? Dobro? Čisto da znate, ovo je na razini strukture duše koja prevladava oko nas, zašto je ovakva situacija? Hvala ti Isuse. Volimo te Isuse. Razlog zašto se k ovome više ne teži, pruža samo čovječanstvo koje je bezosjećajno i potpuno bez vjere. Ipak, gdje god se Isus Krist još iskreno zaziva u duhu i u istini, gdje on i dalje prepoznat i poznat kao iskupitelj, tamo je također ljubav, a ova također jamči da će ljudsko biće postati savršeno kao što je njegov Otac na nebu savršen. Hvala te Isus. Kad još nezrela duša napusti zemlju, pridružit će joj se bezbrojni pomagači u onostranom i sigurno je vodit k visine. Ja dodajem ako je dobre volje, jer se poštuje slobodna volja. Ako međutim ona nema dobru volju, onda će potonut. Ali čak i onda još može pronaći iskupljenje, koje je opet jedino u Isusu. Ali ako svi napori od strane, misli se kad baš padne u pakao, ali ako svi napori od strane svjetlosnog svijeta zakažu, onda će ona na kraju čega? Perioda iskupljenja, biti ponovo prognana. Kraj perioda iskupljenja je sad za našeg života. Jedan od, hvala ti Isuse, perioda sad završa. I opet prognanstvo ima u svrhu sazrijevanje duše koja opet u zavezanom stanju, jer takve kvalitete i tvrdoće, okajava i omekšava se u svom otporu kroz patnju u stvaranju gdje služi u prisilnom stanju. Ali opet je to put gore. Za kakve? Za ove koji su podbacili. Zašto su podbacili? Zbog prevelike količine otpora, zbog neljubavi. Ali on njih ne pušta. I zato mi moramo razmišljati na razini beskrajnog vremena, a ne samo jednog zemaljskog života. To je ograničeno razmišljanje.
Ne možeš vječnu i beskrajnu ljubav ograničiti na 70 godina u tijelu. To nije mudro. Jel ovo razumijete? Hvala ti Isuse. Hvala ti. Stoga ako znate da stupanj ljubavi određuje stupanj spoznaje, stoga ako znate da stupanj ljubavi određuje stupanj spoznaje koji duša ima prilikom napuštanja ovog svijeta, onda ćete također razumjeti da će svi duhovni pravci koji nastoje razviti ljubav, a to je većina religija, koje su priprema za primanje Isusa u ono stranom, ako polaznice žive ljubav koju sve religije naučavaju. I opet pobjeda ljubavi i očev plan se ispunjava ako gledamo ovako, a ne samo ovako. Ovo je ograničeno razmišljanje ograničenih ljudi. I zato su religije, osim kršćanstva, ako uzmemo istinu kršćanstvo, ne ovo što je sad u kršćanstvu, religije, škole za djecu sa posebnim potrebama. Ne bi li ih taj odgoj prilagođen njima, kroz ljubav prilagođen u njima, pripremio da jednog dana, zbog zrelosti u ljubavi, mogu primiti spoznaju Isusa, osloboditi se i krenuti višim razvojem prema cilju, u ono strano. Ne samo ovdje, kako krivo predstavlja ograničeno kršćanstvo. Onda ćete također razumjeti da će svi duhovni pravci koji nastoje razviti ljubav također rezultirati u prepoznavanju Isusa Krista prije ili nakon njezine smrti, misli se na dušu. I opet će oni koji ga prepoznaju pronaći spasenje. Volimo te Isuse. O tome smo imali cijeli seminar u Zagrebu. To je baš mrlja na kršćanstvu. Vječno prokletstvo i ovo neznanje u svezi toga da čin otkupljenja važi za vječnost i da svjetlosna bića u duhovnome rade na palima. A Isuse moj dobri. I opet će ga oni koji prepoznaju pronaći spasenje. Stoga se njima ne bi ni bilo nužno ponovo utjelovit na zemlji kako bi pronašli vjeru u njega. Zašto? Pa mogu je tamo pronaći. Ali jedna stvar treba biti uzeta u obzir, a to je da ovi duhovni pravci već imaju znanje o božanskom iskupitelju i da je na njima da li će mi se obratiti za pomoć kako bi im dao ispravno objašnjenje. Evo, mi znamo, a vjerojatno neki od vas znaju, koliko imate svjedočanstava sad na YouTube-u obraćenja u muslimanskom svijetu na način, to je inače anđelima inicirano, da su se ljudi istinski vjernici u islamu, istinski vjernici pitali vezano za Isusa koji je zastupan u Kuranu, znam jer sam ga čitao, je tamo prorok, veliki prorok, nije sin Boži, ali prisutan je. I oni su se pitali, molili i on im se objavio. Tako da je tamo priprema za njega, priprema, ljudi znaju za njega. Priprema nisu za njega. Jer njegov dolazak u svijetu i u duši baca sjeno ispred sebe. I ta sjena su ta učenja koja su zamračena. Ali je to njegova sjena. Njegova sjena. I oni koji hoće na svjetlo će izaći na svjetlo. Razumijete? Volimo te Isuse. I hvala te Isuse. Jer ovaj moj zahtjev je opravdan da se mene samog traži za razjašnjenje problema koje jedino ja mogu stvarno razjasniti, tako da ja poučavam one koji imaju iskrenu želju saznati istinu. I ako oni ovo ne zanemare učenje, to oni će također biti kandidati za djeteštvo Božje. Jer oni će, gdje god je to moguće, također širiti svoje znanje. Prema tome, nije se nužno reinkarnirati. Zašto? Za upoznat Isusa, za usavršit se, za okajat. U drugu ruku,
ponovno utjelovljenje na ovoj zemlji je, to smo radili, to je utjelovljenje svjetlosnih bića, je potraživano od strane svijeta svjetla u svrhu misije koju jedino svjetlosno biće može ispuniti. Zašto? Objašnjeno. Zato što Duh Sveti Boži može djelovati u njemu, uvez ga u istinu i kroz njega drugi kad stavi svjetlo na svijetlo. Ovo također, što silazak svjetlosnog bića u svrhu misije, može voditi do djeteštva Božjega, ali samo biće, utjelovljeno svjetlosno, o tome nema znanja, pazi, jedino svijest zbog misije koja mu je bila povjerena. Jedino svijest zbog misije koja mu je bila povjerena. Amen. Hvala ti, Isuse. Ja sam vama još mislio jednu podtemu, ali bilo bi previše, ali ću samo jedan mali dio koji se vezuje na ovo, mali dio, volimo te Isuse. To je objava 8648, odgovor na pitanje o reinkarnaciji, ovo je bitno. Gađa, znači različite kulture na zemlji, položaj, znači rodio se ovdje, nije se rodio ovdje, no ne vjerujte u to da kulturni položaj ima utjecaj na razvoj duše. Pazi, pošto život ljubavi nije ovisan o vanjskim stvarima ili o povećanom zemaljskom znanju. Misli se na sazrijevanje duše u ljubavi. Jer se u svako doba i na svim mjestima radi o paljenju ljubavne iskre u srcu, što je međutim neovisno o kulturi i običajima. Hvala te, Isus. Pošto je to jedan čisto duhovni postupak u čovjeku, kad ovaj tu iskru u sebi pali, na što ga neprestano može pokretati, pazi, suživot sa drugim ljudima. Ne radi se o znanju, nego o reakciji na potrebu u tvom okruženju. Ako reagiraš na pravi način na potrebu, ljubavna iskra se pali i ljubav se rasplamsa. I to nije ovisno o znanju, nego o djelovanju ljubavi. Čisto da se ne bi neko možda mislio da pozicija što se kulture tiče, običaja, naroda, narodnosti, da utječe na rast ljubavi. Ne. Svi imaju priliku, a prilike su prilagođene, hvala ti Isuse, dušama, da stimuliraju spomenutu aktivnost ljubavi ili da se iskra života ljubavi rasplamsa u duši. I kad se rasplamsa, onda dolazi svjetlo spoznaje koje prepozna i prizna Isusa Krista. Hvala ti Isuse. Dakle, što je međutim neovisno o kulturi i običajima, pošto je to jedan čisto duhovni postupak u čovjeku kad ovaj tu iskru u sebi pali, na što ga neprestano može pokretati suživot sa drugim ljudima i božanskim stvaranjem koje ga okružuje. Tako dakle, da i najprimitivniji čovjek može povećati duševnu zrelost. A pogotovo onda kad mu je dano znanje o božanskom spasitelju Isusu Krista, koje mu još može biti dostavljeno i u ono strano, samo ako je duša dobre volje. Amen. Ovdje ćemo stati i hvala te Isuse, zaokružili smo temu. Volimo te Isuse. Ovo je bitno da razumijemo problem u današnjem kršćanstvu koji ograničava očevu ljubav na vrijeme i prostor. I u dubokoj su nesvijeste u svezi cijelog stvaranja i njegovog vođenja stvaranja ka potpunom ostvarenju, što je u njemu kroz ljubav. I hvala ti se o tome seminar. Reinkarnacija je samo odskočna daska i dobar primjer da bi se to moglo pokazati. Hvala ti Isuse i volimo te Isuse. Ovo vam je Ivan 16.25, Otcu otvoren. Sutra je zadnji dan, pa nemojte propustiti, hvala ti Isuse. Govorit ćemo o najznačajnijem utjelovljenju svjetlosnog bića na zemlji u posljednjim danima, a to je Ivan Krstitelj. To je najsilnije utjelovljenje i najvažnije utjelovljenje u posljednjim danima, pa nemojte propustiti. Volimo te Isuse, hvala ti Isuse, volimo vas Isuse, amen.